završio se 11. noćni uspon u organizaciji Dolinarskog kluba Subra. Protekao je u redu, što je najvažnije. Kao i svake godine, nema tu što puno se kaže, samo je nekako bolje i bolje jer je ove godine bilo baš dosta učesnika. Bilo je nešto manje od 50 na sam izlazak. Danas nas je došlo 5 članova na ovaj tradicionalni uspon. Bili smo i prije na noćni uspon, odnosno noć punog mjeseca. Mi smo ovdje došli u broju od 15 planinara. Relativno mlad smo klub, tako da nismo svi išli, niti imamo svi iskustva da idemo na neke noćne uspone, pogotovo one zimske uspone. Nas četvoro izašlo na Subru, ostali su išli na drugu turu koja je išla na Kamenski kabao. Planinarski klub Vjeverica po već svake godine ponovo i ove. Pa evo, ove godine smo došli nekih nas 15 članova na ovu manifestaciju. Učesnika je bilo 48, svi su izišli gore. Dvojicu smo vratili, bilo nas je 50, međutim dvojica su vraćena sa jednog dijela veoma, veoma zahtjevne staze. Planina je posebna, uspon nije ni malo, mislim nije kondicijeno zahtjevan, ali jeste tehnički zahtjevan, tako da na njega moraju ljudi biti spremni i obučeni. Između kiše smo potrefili idealno vrijeme, znači noć je bila kao noć idealna, međutim onaj led je dosta bio mekan, dosta se i propadalo. 3 sata nam je trebalo za uspon, snijeg je bio dosta dobar u početku, međutim nailaskom na platoe Subrine, tu je vrlo kritično pošto su to škrape i potreban je veliki oprez. Inače je zahtjevan i u ljetnim uslovima, a kamoli u zimi, kad se ide preko mnogo škrapa, vrtača, kad se led preko. To su ljudi koje ne poznaješ, koje ne znaš njihove ni tehničke mogućnosti, ni sposobnosti, ni opremljenost. I zadovoljan sam, mada za sljedeću godinu mogu već i da najavim da neće vjerovatno u ovom smislu se ići, nego će se malo drukčije to morati organizovati. Barem što se ove tehničke strane tiče. Jer ipak 48 ljudi svake godine je sve više i više, što nimalo nije nezahtjevno. I u normalnim uslovima, znači kad nije snijeg, kad nije led i kad se ne propada preko platoa, nije lako izorganizovati i izvući takvu grupu gore, da se nikome ništa ne desi, da se niko ne oguli, da niko ne sklizne, što je ovaj put ispalo vrhunski. Zahvalim domaćinima na gostoprimstvu i na lijepom prijemu i na dobroj organizaciji. Mi smo susjedni klubovi pa se mi viđamo često. Mi se sad uglavnom već poznajemo svi. Ima nas tu što se vrti stotinjak i svi su oni spremni za uspone. I za noćne i za dnevne. Subru penjemo i mi s one druge strane. Mislim da je to prelijep uspon. Sa ove strane i sa one Subra inače lijepa kao planinarska destinacija. A Horijen je planina koja je svojim sastavom, svojom privlačnošću među najprivlačnijima u Jugoslaviji staroj. I nema puno sličnosti. Lovćen je puno pitomija planina. Orjen je malo suroviji od Lovćena i čini mi se malo prostraniji. Region zna o ovom usponu i neki klubovi u Crnoj Gori već kopiraju parade, noćni uspon, noć punog mjeseca. Ovoga puta je stvarno bila posjećenost od strane klubova iz okruženja i šire. Naš klub se druži sa svim ovim klubovima, imamo jednu lijepu saradnju. Planinarimo, pogotovo recimo sa članovima Vjeverice iz Kotora i Vučin Zubu iz Trebinja. Novoosnovani klub Soko iz Cetinja, također smo s njima u lijepim odnosima. Oblun iz Podgorice, još su nam bili gosti iz Beograda. Bio nam je jedan Rus, Pavel naš, inače stalni posjetioc Orijenskog masiva. Da, iz Gesa, iz Dubrovnika su nam bila trojica planinara. Jeste. I još je bilo planinara koji nisu članovi našeg kluba, a inače su mještani Herceg Novog. Znači, iako nisu članovi, ali su isto učestvovali i oni se inače bave planinari. Prošli smo, izišli smo gore,
dočekala se naša ekipa na vrhu. Dvojica su bili u Vučoj jami koji su nam pripremili doček uz topli čaj i da se malo sklonimo od vjetra. Snijeg nije bio baš tako dobar, ali je sve u svemu uspon prošao savršeno. Dobili smo nagradu na vrh, naravno. Dobili smo paralelu mjeseca i sunca. Znači, zalazak mjeseca, izlazak sunca, to je nešto što vrijedi iznad svega. To je najveća vrijednost, zasigurno, ove manifestacije. To je jedan od ljepših izlazaka na planinu, kad znaš da te očekuje na vrhu. Izlazak sunca, a mjesec je na zatonu. Prvo što ste osvjetljeni mjesečnom svjetlošću, to je nekako sigurno poseban doživljaj, možda da lampe mogu gotovo da budu izgašene. Pod tom prirodnom svjetlošću izađete na neki vrh, ne vidite ništa nekako oko sebe previše i u trenutku se prosto je to kreće buđenje novog dana, nekako završetak nekog tamo starog i to je draž koja se ne može nekako porediti sa običnim redovnim turama, manifestacijama, neke vrste izlascima. Nevjerovatno, nevjerovatno za svakog planinara, pa i svakog ljubitelja prirode, doživljaj koji se samo može doživjeti na tako jednoj lijepoj kao planini kao što je naša Subra, to je nešto izuzetno. Sa Subre u ranim jutarnjim satima, znači u praskozorje na obrisu jutro smo ugledali od Koraba, preko Lovćena, Prokletija, dalje preko pasijaka, komova, maganika. Gore smo vidjeli kapu Moračku, odnosno Zagradac i Lastu, također i visove od vojnika. Dormitor ne možemo vidjeti zato što nam smeta naš, jedan od veoma lijepih također, grebena Pazue, Revačkih kreda, koji je visočio Subre za 100 metara. I onaj moment, što je u stvari i kulminacija svega, izlazak sunca. Svi smo bili uprti u jednom momentu u pravcu istoka i rađanje sunca, to je nešto što je stvarno stvarno neopisivo.